Evo, hvala lijepo Martina, sve vas skupa pozdravljam. Prije svega evo, zahvaljujem predstavnicama udruga, organizacija civilnog društva koje se bave tematikom nasilja u obitelji, nasilja nad ženama. Imali smo vrlo konstruktivan sastanak gdje smo zapravo otvorili brojne teme. Mi smo ispred Ministarstva pravosuđa i uprave svjesni važnosti ove problematike i u segmentu pravosuđa, ali isto tako u društvenom jednom segmentu. Otvorili smo brojne teme, otvorili smo i dogovorili smo određene konkretne aktivnosti. Ja bih evo istaknuo zapravo ono što mi u Ministarstvu pravosuđa i uprave planiramo, formirati jednu interdisciplinarnu radnu skupinu koja će sagledati kazneni zakon, zakon o zaštiti od nasilja obitelji i zakon o kaznenom postupku, gdje zapravo nam je cilj razmotriti sve elemente nasilja obitelji, nasilja nad ženama i nasilja protiv žena, da zapravo revidiramo i sankcije, a isto tako da revidiramo svako kazneno djelo koje se u tom segmentu nalazi. Ono što je važno i bitno je provedba, dakle, makoliko god kvalitetan bio zakonodavni okvir, dakle, provedba uvijek može stvarati problem i tu idemo u smjeru edukacije sudaca i državnih odvjetnika. Danas je bila i ravnateljica Pravosudne akademije. Cilj nam je kroz izmjene zakona o sudovima i sudskog poslovnika uvesti specijalizaciju sudaca u predmetima nasilja obitelji, nasilja nad ženama ili protiv žena. Dakle, certificirali bi, licencirali bi suce koji bi bili dodatno educirani u tom segmentu. Edukaciju bi radila Pravosudna akademija zajedno sa organizacijama civilnog društva koje se bave tom problematikom. Dakle, tu je jako važno da unutar, odnosno u sklopu Pravosudne akademije, tu edukaciju nude organizacije civilnog društva i udruge koje se bave tom problematikom, da dodatno senzibiliziraju suce, državne odvjetnike koji rade u tim konkretnim predmetima. Također širimo i mrežu podrške žrtvama i svjedocima. Dakle, do sada imamo u sedam hrvatskih gradova predstavnike, širimo to na još 10 gradova. Naravno, tu iskoristio bih priliku da je zahvalim mreži podrške žrtvama i svjedocima s kojim uspješno surađujemo, koja koordinira rad svih udruga u tom segmentu i vjerujem da je to polučilo određeni uspjeh. Uz to bih evo istaknuo da ćemo u Ministarstvu pravosuđa i uprave oformiti jednu skupinu, jedno povjerenstvo koje će se kontinuirano baviti problemima nasilja u obitelji, nasilja protiv žena, ali nasilja nad djecom. Tako da ćemo kontinuirano pratiti što se događa sudovima, što se događa unutar državnih odvjetnika, što se događa u praksi, kako bi pravovremeno poduzimali određene korake. Tu smo nakon ovoga događaja u Osijeku promptno reagirali, naravno kao što je i u javnost i poznato, dakle mi smo pokrenuli stegovni postupak protiv dvije osobe, službenice probacijskog ureda u Osijeku zbog teže povrede službene dužnosti. Također smo sazvali sve voditelje probacijskih ureda i s njima razgovarali, zapravo pojasnili problematiku i zapravo upozorili na ozbiljniji pristup izricanju, odnosno dogovaranju rada za opće dobro za određene kategorije osuđenika. No svakako u okviru ove radne skupine koja će se baviti zakonom o zaštiti djece od nasilja će se razmotriti sigurno i dio koji se odnosi na mjere opreza, odnosno rad za opće dobro za osuđenike za kaznena djela spolnog iskorištavanja i zlostavljanja djeteta, ali isto tako i njihovu rehabilitaciju. Tako da ćemo sigurno to razmotriti kroz ovu radnu skupinu i mijenjati taj dio. Mislim da za suce državni odvjetnik imaju oni dovoljno vremena da se educiraju. Mi smo kroz izmjene zakona o sudovima povećali broj sati za edukaciju. Mislim da je ovo tema koja je bitna i važna, a zapravo ćemo kroz specijalizaciju sudaca dodatno educirati ih u ovome važnom segmentu, a bitno je da toj edukaciji budu uključene i udruge koje se bave ovom problematikom. Što se tiče prvog vašeg pitanja, svakako ćemo razmotriti i mijenjati ovaj dio zakona o kaznenom postupku koji se odnosi na mjere opreza, kada se mjere opreza donose zbog opasnosti od ponavljanja djela. Mislim da smatramo, i to smo se danas usuglasili, kada je riječ o opasnosti od ponavljanja kaznenog djela, a riječ je o nasilničkim kaznenim djelima, da se tu mjera opreza ne bi trebala izricati.
Tako da je to zapravo kroz te izmjene bili eliminirali ove situacije, zapravo spriječili ove tragične situacije koje su se dogodile u Novskoj Gospiću.